Oca naših Gospode i sve Hriste. Amin. Krstu Tvome poklanjamo se, Vladiku, i vaskrsenje Tvoje čekamo. Evo nas, draga braćo i sestre, u krstopoklonoj nedelji, nedelji kada se klanjamo životvornom krstu, prezrenom drvetu, koga Gospod osveti svojim raspećem i kasnije svojim vaskrsenjem. Život ljudski i tijelo ljudsko je u znaku krsta. Mi zemljom hodimo, ali se neba držimo, i mi hrišćani ovih dana, kada je velika epidemija zavladala u svijetu, kada kada i bolesti, ispunjavajući se riječi evanđelja spasovog, da će u posljednja vremena doći, čućete ratove, glasove o ratovima, razne bolesti i sve ono što će snaći čovjeka, grijehova naših radi, mi noseći krst svoj, molimo se za čitav svijet, za sve ljude, kako je govorio veliki narodni bard Radovan Bećirović Trebeški, svi su ljudi na svijetu braća, to je vjera prava i najkraća. Zato osluži smo ovu svetu liturgiju u malo neobičnim uslovima, ali i na taj način pokazujući da mi hrišćani poštujemo sav trud ljekara, medicinskih sestara, medicinskog osoblja koji ovih dana, a rekao bih i vrlo često, jedna većina velika od njih, podnosi veliku žrtvu za bližnjega svoga. Sjetimo se da je Sveti Otac Sava u manastiru Hilandaru i u manastiru Studenici osnovao prvu bolnicu, pokazujući time da mi hrišćani treba da se borimo za zdravlje ne samo duše, nego i tijela naših bližnjih, jer čovjek je i tijelo i duša, kako je govorio pravedni Jov, kada je imao rak kože, lepru, kada je govorio ovo moje gubavo tijelo, ovo je moje oči, vidjet će Gospoda. I zaista ta vjera da mi nismo samo duša, nego i tijelo, i da treba da brinemo o tom tijelu, kako je govorio sveti patrijarh Pavle, da je Bog nama dao zdravo tijelo i da smo dužni da brinemo o njemu. Tako da, nek ste blagosloveni danas koji ste došli ovaj dan sevastijskih mučenika, 40 njih na koji pade vijenac sa neba 319. godine za vrijeme cara Likinija, kada stradaše ovi mladenci i ovjenčaše se vječnom slavom na nebesima. Evo, prokujaše mnogi vjekovi, prokujaše mnoga vremena, padoše mnoga carstva i utihnuše tutanj mnogih bojeva, ali ostade priča o mladencima, vječno mladim, koji neka podmlade i nas i našu duše i neka daju mir i zdravlje svima onima oboljelim u čitavom svijetu, jer kosa smrti ovih dana kosi ljude po čitavom svijetu i mi smo dužni kao ljudi da se molimo za svu onu braću i sestre širom svijeta koji stradaju i sastradavaju, pa i ova današnja služba neobična gdje vi stojite napolju na rastojanju, pokazujući i time da mi poštujemo trud onih ljekara i njihove preporuke koji zaista ovih dana imaju pune ruke posla, i u jedan mali znak pažnje blagodarim i vama što ste ispoštovali ove mjere, jer je ovo bio dogovor naše mitropolije. Inače su svi skupovi zabranjeni, ali hvala Bogu da je koordinacioni tim našao razumijevanja da makar i na ovaj način ne odvojimo vas od hljeba života, od svetog pričešća. Neka je blagoslov Božji na prvom mjestu zdravlje svima vama i svim onima našima parokijanima u Tološkoj parokiji koji su u takozvanoj izolaciji 15 dana. Mi smo se danas pomolili Gospodu Bogu i za njih, pa vas molim da ih imate i njih, našu braću koje stradaju ovdje iz naše parokije, iz ovog grada, iz ove države, iz čitavog svijeta, jer svi smo danas izloženi ovoj pošasti, ovoj opasnosti, ali sa vjerom, postom u Gospoda koji je ljekar duša i tijela naših. U molitvu za zdravlje prizvali smo danas i 40 đaka mučenika momišićkih i dva svešteno mučenika koji izgoreše za vjeru Hristovu 1688. godine na Nebozarnoj gori Momišićkoj, ali evo i fresko u ovome svetom hramu, i onaj svešteni hram danas koji slavi slavu govori i svjedoči da je hrišćanstvo nepobjedivo, da je vjera Hristova i da je pravda nepobjediva, jer pravda ima dvije otadžbine. Ako se satira u zemlju, ona će vaskrsnuti i otići u carstvo nebesko. Tada će nam anđeli, vjesnici, blagovjesnici potvrditi da svi oni koji su postradali za ime Hristova, njihov spomen je vječan. Nek ste svi blagosloveni na prvom mjestu zdravi. Sad ćemo pristupiti oni koji su postili ovaj